Skori posjet pape Franje Sarajevu predstavlja znak blizine Svete Stolice ovoj regiji. On svojim prisustvom želi potaknuti sve građane Bosne i Hercegovine na bratstvo i mir, rečeno je na krugu 99. Dolazak pape Franje u Sarajevo 6. juna biće treći apostolski pohod pape u historiji Bosne i Hercegovine. Papa želi pripadnike svih religija potaknuti na činjenje dobra. Papa Franjo želi svojom nazočnošću ohrabriti sve slojeve naroda na intenzivno zauzimanje u poticanju dobra, koje bi pridonjelo rastu i jačanju bratstva i mira. On u Bosni i Hercegovini želi vidjeti priliku mirnog suživota i dijaloga. Znakovito je da papa dolazi upravo sada, kada se čini kao da se na svaki način pokušava destruirati Bosna i Hercegovina, podijeliti, a samim tim uvesti i u sukobe sa nesagledivim posljedicama. Mi se nadamo da će dolazak pape Franje istovremeno značiti i otvaranje međureligijskog dijaloga u Bosni i Hercegovini, koji neće samo ostajati na nivou međureligijskog vijeća, nego će se proširiti na najniže strukture društva. Program papine posjete nije još završen, ali je poznato da će papa Franjo održati misu, susresti se sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i vjerskim poglavarima svih religija, sa mladima i sa biskupima i svećenicima. Papa će se u našoj zemlji zadržati 10 sati.